Na spomendan Svete Lucije, 13. prosinca, sije se pšenica za Božić. U vrijeme kad su noći najdulje, slavi se spomendan Svete Djevice i mučenice Lucije. Veličina Svete Lucije uvrstila je u rimski kanon, pa se spominje o svetoj misi prije molitve Gospodnje. Bila je mala kad je otac umro. Prije svoje smrti, otac je svoju malu Luciju obećao bogatom mladiću za ženu. Poslije očeve smrti i mati joj se razboljela od krvarenja. Veliko je bogatstvo Lucijina mati potrošila na liječnike. Bolest nije prestajala. Onda su nesretna mati i kći krenule na grob Svete Agate u Kataniju. Kao i kod drugih najstarijih mučenika, tako je život Svete Lucije sav obavijen najljepšim legendama. No sama činjenica da je ime u rimskom kanonu Svete Mise kadruje izući svijeta izmišljenih likova. U Kataniji se Luciju ukazala Sveta Agata da joj kaže: zašto tražiš moj zagovor za ozdravljenje tvoje matere, kad i sama možeš isprositi zdravlje za svoju majku? Vjera joj je tvoja pomogla. Već je ozdravila, zato što si ti svojom čistoćom u svom srcu pripremila dragi stan za Gospodina. Kao što je Krist po meni proslavio Kataniju, tako će po tebi proslaviti Sirakuzu. Lucina majka zaista ozdravila. U velikoj radosti zbog majčina ozdravljenja, Lucija odluči svoju baštinu razdijeliti siromasima, kako bi zauvijek ostala samo Isusova. Mati ju je savjetovala da svoju baštinu oporučno razdijeli siromasima poslije svoje smrti. Ali mlada djevojka odgovori majci: tako bi siromasima dala svoje imanje samo zato što ga ne mogu ponijeti sa sobom u vječnost. Uostalom, kad nam na putu treba svjetlost, svjetiljku nosimo pred sobom, a ne za leđima. Tako i naša dobra djela trebaju svjetliti pred nama dok putujemo u vječnost. Što je naumila, to je učinila. Sve svoje počela dijeliti siromasima. Zato je njezin mladić prijavio da je kršćanka. Luciju su onda prisiljavali da žrtvuje idolima. Odbila je ponudu riječima: ja poznam samo jednoga Boga, stvoritelja neba i zemlje. Njemu je najdraža žrtva kad pomažemo siromahi i udovice. Sve sam svoje razdala siromasima. Preostalo mi je još jedino da i sama sebe žrtvujem Gospodinu. Kad je sudac zabranio dalje govoriti, hrabra je Lucija odgovorila: Gospodinova se ne smije gušiti. Ja sam službenica Gospodina koji je rekao da će njegov duh govoriti iz učenika kad im budu sudili. Onda joj se sudac rugao zato što je rekla da iz nje govori Boži duh. Lucija je dalje svjedočila: dok čisto živim, moje tijelo hram Duha Svetoga. Okrutni sudac joj zaprijeti da će na silu osramotiti u javnoj kući, pa će ostaviti Boži duh. Kad je sudac pokušao odvesti Luciju u kuću sramote, nisu je mogli maknuti s mjesta. Jaram volova je nije mogao pokrenuti. Nije je uspio sramotiti. Onda je naredio da je poliju vrelim uljem i smolom pa da je zapale. Oganj je se nije doticao. U ognju je stajala poput proljetne ruže. Onda je sudac dao probosti vrat mačem. Tako je Lucila dobila odjednom dvije krune, djevičansku i mučeničku. Jedna legenda svjedoči da jedan mladić bio očaran ljepotom Lucijinih očiju. Lucija je prema toj legendi sama sebi iskopala oči da ih pošalje na srtljivom mladiću. Mladi poganin je bio toliko ganut Lucijinom gestom da i sam postao svjedokom. Sve te moći velike svetice se čuvaju danas u mlecima. Na slikama i kipovima prepoznajemo ovu dragu sveticu po bodežu i rani na vratu, po uljanici, svjetiljki, po očima koje drži na pladnju. Hrabra djevojka Lucija zavrijedila je da se njezino lijepo ime čuje i u našim danima. Lucija je zaštitnica ratara, slijepaca, tjelesnih i duhovnih, lađara, staklara, krojača, pisara, vratara. Zazivaju djevojke koje se žele popraviti. Njezin zagovor osjećaju oni koji boluju od krvarenja, od bolesti vrata, od srdobolje i zaraze. I lađari i pomorci drže svojom zaštitnicom.